Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se odazvali na ovu press konferenciju. Glavna tema oko koje smo se zapravo okupili, oko koje ćemo zapravo razviti cijelu priču, jest potencijalni odlazak Frane Barbarića iz Hrvatske elektroprivrede. Mi smo detaljno pratili, odnosno pratimo Hrvatsku elektroprivredu i općenito sektor energetike i znamo da je 8. prosinca službeno došlo do zamjene predsjednika uprave Hrvatske elektroprivrede ili skraćeno, kako ga u narodu znamo, HEP-a, gdje je Vice Oršulić preuzeo funkciju predsjednika uprave. Interna procedura do sada je bila, dakle, od dana službene smjene predsjednika uprave, dakle, stari predsjednik uprave, a to je Frane Barbarić, mora dobiti ponudu u roku od 15 dana za novu poziciju unutar Hrvatske elektroprivrede, nakon čega ima mjesec dana se odlučiti da li će ostati u Hrvatskoj elektroprivredi ili će ići van. Ako se dobro izračuna matematika, dakle, to pada otprilike na današnji dan, kada bi sukladno ponudi koju je Hrvatska elektroprivreda trebala davati, a to je zapravo i bila neka službena praksa članova uprave Hrvatske elektroprivrede ranije, morala je dati ponudu, primjerice, neko od poduzeća da vodi Frane Barbarić, i Frane Barbarić je sukladno tome imao mjesec dana se izjasniti. Naša pretpostavka, s obzirom na nešto što ćemo danas dotaknuti, vidimo da je to i Nacional obradio, a i ostale neke makinacije, naša pretpostavka jest da će Frane Barbarić, pogotovo nakon današnje presice, ostati u Hrvatskoj elektroprivredi, jer na kraju dana treba položiti i završni financijski račun, zatvoriti bilance, račune dobiti gubitka i ostale financijske izvještaje i pokriti, dakle, sve one financijske makinacije u kojima je Frane Barbarić bio involviran. E sad, prva stvar koju bismo vam htjeli pokazati, bit će to malo teže, jer zanimljiva činjenica je da se Marko Dvorski, on je inače direktor računovodstva i kontrolinga, od božićnih praznika nije pojavio na poslu. Što vidite zapravo i na službenim stranicama Hrvatske elektroprivrede koje smo vam podijelili. Vi kad pogledate u sekciju računovodstva i kontrolinga, Marko Dvorski se nije pojavio na poslu. Mi ne znamo koji je uzrok tome, ali možemo možda pretpostaviti da je imao i određene pritiske od strane Frane Barbarića da se proknjižavaju stvari u knjige koje nije htio napraviti. Jer jednostavno tako, malo je čudnovato da se čovjek tako naprasno ne pojavi na poziciji koju ima, i to pogotovo u vremenu kada se zatvaraju financijske knjige i kada treba izvijestiti, dakle, glavne vlasnike, a to je Hrvatsku državu, o svim financijskim transakcijama. Ono što je danas zanimljivo izašlo u Nacionalu, a zašto smo to nazvali zapravo financijskim makinacijama Frane Barbarića, je naslovnica da je sve spremno bilo da hidroelektrana Dubrovnik radi punim kapacitetom, ali je Barbarić stopirao kako bi uvozio električnu energiju. Kao podlogu tome mi smo to pretpostavljali i znali i prije ovoga članka, ali nam je drago da je izašlo. I to vam je drugi ovaj dokument ovdje, gdje imate još u 2020. godini izjavu o spremnosti agregata upravo tog A, jer hidroelektrana u Dubrovniku ima dva agregata, jedan koji radi za hrvatsku stranu, drugi koji radi za Bosnu i Hercegovinu. Znači, A je bio spreman 2020. godine s punim kapacitetom od 126 megavata. On je radio od tada na 108 otprilike, što vam je nekih 18 megavata instalirane snage inicijalnog gubitka. Pomnožite to sa negdje oko 5 do 6 tisuća radnih sati, koliko otprilike radi hidroelektrana u Dubrovniku, i pomnožite to sa cijenom energije, električne energije od 2020. pa do danas, pa onda možete otprilike doći do gubitaka koji je došao i Nacional. Vezano na to što sam vam sada rekao, mi smo postavili i zastupničko pitanje, jer smo napravili evaluaciju dugoročnog ugovora od strane Hrvatske elektroprivrede koje smo vam dali. Riječ je naime o petogodišnjem ugovoru koje je Hrvatska elektroprivreda prvi put u povijesti potpisala sa nekoliko dobavljača elektroprivrede, od kojih je jedan i Vuk Hamović, podcrtavam, od kojih je jedan i Vuk Hamović, to je ista osoba koja je prije 15 godina također sudjelovala u nabavkama za vrijeme Mravka električne energije, gdje je tada za nekih 40 eura
stradao HEP, odnosno nastala je po megawatt satu, pa onda izračunajte koliki su to financijske štete i koji su to financijski gubici. Mi smo evaluirali taj petogodišnji ugovor u prvoj godini egzekucije, to je 2023. godina. U prvoj godini egzekucije tog ugovora, kada se usporede cijene na tržištima električne energije, je financijska šteta za Hrvatsku elektroprivredu negdje oko 17 milijuna eura. A ako ostanu cijene na burzama ovako kako jesu, a one sada i padaju u odnosu na cijenu koju smo mi zaračunavali, na kraju ugovora 2027. godine HEP-u će biti šteta negdje oko 80 milijuna eura. Zašto vam to govorimo? Iz razloga što 80 milijuna eura financijske štete na 450 milijuna, koliko je zapravo bio ugovor, vam je negdje oko 18% investicije, vam je gubitak. Gdje je problem bio? Oni su napravili ponovno istu stvar, a to je da nisu hedžirali, odnosno nisu se osigurali da ako cijena na burzama počne padat, a vidite sada da cijena na svim tržištima energenata pada, da nemaju fiksnu cijenu po kojoj oni moraju plaćati ugovore svojim dobavljačima, od kojih je jedan i Vuk Hamović, koji se stalno pojavljaju u tim nabavkama, što smo i vidjeli sada kroz ovu hidroelektranu Dubrovnik, da ona namjerno ne radi kako bi se mogla uvoziti električna energija. Ako uvoz električne energije, s obzirom da to nije javna nabava, je mogućnost i apanaže, odnosno stavljanja novaca u džepove, puno, puno lakše, odnosno to se i događa. Dakle, mi smo to postavili pitanje zašto je to tako. Evaluirali smo njihov petogodišnji ugovor koji nikada do sada kao takav nije bio potpisan. To je ugovor kojeg su potpisivali i međusobno naručivali, dakle, Frane Barbarić kao predsjednik uprave i Sprčić kao član uprave, tu je nešto Šambić bio s njima, ali njih dvojica su glavni za nabavku električne energije iz uvoza. Treća stvar koju bismo voljeli dotaknuti, to je sad vidim da se počelo dobro istraživati, naravno riječ je o plinu, a opet je povezano sve sa Hrvatskom elektroprivredom. Naime, vidjet ćete sada po odluci ministra gospodarstva, sad pratite pomno poteze Ministarstva gospodarstva, na koji način će se postaviti prema zahtjevima PPD-a da se plati razlika u cijeni, i sad dolazimo do glavnog dijela. Sve europske zemlje, uključujući Sloveniju, dakle, imaju model u kojem oni vraćaju opskrbljivačima cijenu plina u odnosu koliko je država s jedne strane fiksirala i s druge strane koliko je dobavljač nabavljao. Znači, ponavljam, razlika između fiksirane cijene koje je vlada imala sukladno sa uredbom i s druge strane po kojim cijenama je opskrbljivač nabavljao plin. To je europski model i to je i fair model iz razloga što se stvarno u tom modelu vraćaju zapravo troškovi nazad. Ono što PPD traži jest da se plati razlika između cijene po kojoj je država fiksirala i tržišne cijene koje su oni sami postavili, a to vam je 106 eura po megawatt satu, što su zapravo ogromni novci koje bismo mi trebali kao država isplatiti sada PPD-u preko Gradske plinare Zagreb. Prva stvar, dakle, neka Pavo Vujnovac i cijela ta kompanija neka pokažu račune nabavnih cijena plina, od koga i po kojim cijenama su oni to nabavljali, pa onda eventualno može država razmišljati da im potencijalno vrati novce, ali u smislu PPD-a mi to ne bi uopće napravili, jer sami znamo da je u aferi plin za 1 cent isti taj naš plin, dakle, završava u rukama Pave Vujnovca u nabavnoj cijeni za njega od 1 centa do 14 eura, da bi onda isti ti likovi prodavali taj isti plin za 106 eura po megawatt satu Gradskoj plinari Zagreb i još imali drskosti sada tražiti države da im se refundira novac za razliku cijena. Jedna od glavnih poruka ovdje danas, što im želimo poručiti njima svima, je da ne mislimo plaćati troškove arbitraže koje PPD ima sada u 2024. godini protiv Gazprom eksporta LLC. To nisu naši troškovi, mi ih nismo napravili, nismo generirali, nismo sklapali ugovore sa Rusima, nismo bili ruski igrači, nismo koristili taj plin za ostale investicije.
Nismo uzimali plin za jedan cent i prodavali ga Gradskoj plinari Zagreb i nemamo tu drskost ko što imaju oni da na osnovu svega što su napravili u energetskom sustavu sada još imaju drskosti, dakle, ucjenjivati cijeli energetski sustav, dakle, i zahtijevati određene cijene koje po nama nemaju smisla i nemaju logike. Zašto to govorimo? Po reakciji ministra gospodarstva, koji će morati donijeti odluku na osnovu analiza koju je radila Hrvatska energetska regulatorna agencija, on će morati donijeti odluku. Ukoliko će odluka biti da će biti isplata između tržišne cijene, koliko zahtijeva PPD, i onoga što je fiksirala vlada, vidite i sami da će tu onda doći do pogodovanja i to je vrlo vjerojatno razlog, stvarni razlog, zašto je ministar Filipović morao napustiti svoju poziciju ministra gospodarstva. I zadnje, da ne bi ispalo da smo mi sad neki samo kritičari koji iznosimo probleme u hrvatskom gospodarstvu i energetici, ono kako vidimo rješenje dakle, ovih problema, s obzirom da vidite da je Frane Barbarić po nekakvim svojim arbitrarnim odlukama zaustavljao hidroelektrane, da je to tako kako njemu padne na pamet nabavlja električnu energiju, da je u jednom trenutku stradala nuklearna elektrana Krško, i da su mjesecima trajali popravci čemu smo akumulirali gubitke i da se planira zatvoriti Plomin. Naše rješenje na to sve je da mi trebamo jedan stabilan izvor zapravo proizvodnje električne energije i to je ono što smo već javnosti komunicirali, to bi bila termoelektrana u Rijeci na plin, ali ne samo na plin, nego bi to bilo hibridno rješenje, da li sa vodikom kao što su napravili u Porto Magheri u Italiji, ili sa fotonaponskim panelima, ko što je jedno od rješenja, to možemo sad razgovarati i vidjeti. Dobra stvar tog rješenja je da je LNG terminal u blizini Rijeke, pa bi se plin iz Rijeke mogao zapravo dovesti do termoelektrane u Rijeci. Postoji već postrojenje, postoji već jako dobri temelji takozvane brownfield investicije, gdje bi se postoje i prijenosni vodovi 220 kilovoltni i blizu je i daleko od Melina od 400 kilovolta. Dakle, sve je napravljeno, dakle, da napravimo jednu dobru hidroelektranu koja je stabilna, koja bi reducirala CO2, koja bi bila odlično tranzitno rješenje, koja je već bila na stolu Frani Barbariću, pa je on to odbio investirati, jer vidite sami da onda može manipulirati sa uvozom električne energije. To bi se radilo recimo sa nekim od stranih nacionalnih elektroprivreda koje su bile involvirane sa grantovima iz Europske unije i to bi bilo dugoročno rješenje da se stane na kraj uvozu električne energije na kojem onda određeni ljudi zarađuju.